imamo inflaciju koja sam tim nekoliko grupa građana toliko puni proračun. Državni proračun. Dakle, sve turistička sezona koja je svake godine rekordna, svake godine imamo super prihode od toga, BDP nam raste, investicijski standard nam je super. Kako je moguće onda da novca fali kad se podignu plaće ljudima na nekoj široj razini? Pa, moguće je da novca nedostaje ako se troši neracionalno. I pitanje je gdje sve curi novac. Vidjeli smo situaciju u državnim tvrtkama kako novac curi. Uostalom, imamo procjene Europskog parlamenta i to su bile konzervativne procjene, dakle da mi gubimo negdje oko 60 milijardi kuna godišnje zbog korupcije. 60 milijardi kuna zbog korupcije. I onda pričaju kao korupcija nije važna tema, pokazali su i ovi izbori da to nije važno. Važna je to tema, ali nažalost jedan dio građana, to vam je ono, kad razmišljam samo danas, za danas. Evo ja pozivam i zazivam i hrvatske građane, ali hrvatske političare i samog sebe. Znači jer sam često u politici djelujući razmišljao onom danas, a nisam razmišljao... Dakle, ne onom sutra, nego treba razmišljati onom preksutra i o 10 godina unaprijed. Tako razmišljaju ozbiljne nacije, ali nažalost takvih politika nije bilo. Moguće je da novca nema, ali mi smo imali kroz cijelo ovo vrijeme jedan odličan period ekonomski. Ako gledamo globalno, imali smo isto tako situaciju da smo jedan dobar novac dobili iz europskih fondova, dakle i takvu situaciju, i to su sve bili benefiti za ovu vladu, ali pitanje je koliko smo mi tog novca iskoristili uistinu za ove stvari o kojima sam ja govorio, za dugoročni opstanak hrvatske nacije. I to je ono što je dakle pred nama, i evo, mi ćemo sigurno nastaviti biti glasna i snažna oporba, ali isto tako sa iskrenom željom da ova vlada u barem dijelu onih politika koji su obećali uspije, neovisno o tome tko će od toga politički profitirati.